Evo ga, znači danas je petak, 17.8. Prvi dan u Čaran Outdoor vikenda. Sati je 10.50. Idemo u grad sa prvom turom, zapravo kombijem stvari. Kod Jovića je isto prvom kombi, zapravo drugi stvari. Idemo to istovariti i onda dalje još po pivo, po stolove, po vino, po zvučnike, po postelja, po sve. Jučer je četvrtak, do ponoći su bile otvorene predprijave. Imamo 102 predprijavljena biciklista i 55 predprijavljenih trkača. Nadam se da ćemo uspjeti ove godine srušiti rekord, znači po brojnosti naše utrke. I nadam se zapravo da će biti opet najposjećenija u sklopu SBB lige. Uglavnom, znači danas je petak, na repertuaru je u biti gradnja cijelog sela, znači na prvom ribnjaku, znači infoput, šank, dole su cugu, sve označit za same posjetitelje, gdje je parking, gdje je naš parking i samo staza, znači start i cilj. Onda u 3 sata mi krećemo sa pripremama, znači u gradu, znači u Viridici kod sata nam je plan održati dječju biciklističku utrku, znači za, znači od guralica do kraja 8. razreda. I osim znači dječje utrke planiramo i uzborku, znači uzborka je 5 metara duga staza koju morate proći što sporije moguće i s tim da ne smijete staviti na mjesto duže od 3 sekunde. Ali evo, nakon svih mogućih priprema, drago mi je da je ovo napokon sve krenulo i mislim da će biti odličan vikend i vremenska prognoza nam je zapravo odlična. Mislim da će nam biti stvarno lijepo, da će biti puno ljudi i da će biti sve prva liga. Ćao! Moment, to si ti pisao 100%. Šta sam napisao? Pa to je radar, čovječ, pa šta bi ja radar kupao? Šta bi ja radar kupao? Lijepo sam kočio, ali ovaj... Dobro je sve, dobro je sve. Evo, sve je okej. Sve je okej. Pokupili smo smeće, očistili izletište. Ja sam snimam kako niš ne radite, niš ne radite! Niš ne radite, šta ste vi slagali? Šta ste vi slagali? Petak, 5.27 sati. Evo, ovaj... Trenutna situacija kak je, znači uspio sam sve dovesti i ovo je sad trenutno kak izgleda, znači to je to još radna verzija, naravno imam to još posla. Ali moram ići u grad na dječju utrku i usporku, ali evo to je otprilike onda trenutno sve kako izgleda. Opa, bam, tu je znači mjuza, tu bi trebalo biti navečer nakon noćne vožnje. Tu nam je bitko, rješeno, opa, šankić je spojen. Marko, može nešto za BBC? Može nešto za BBC. Prošli jedan sat. Evo ga, došli smo taj dan, znači subota je, start je. Sad će krenuti, sve je spremno, tamo se malo pržio ovaj na bentu, ali sad će krenuti, fotografi su tu, kamere su tu, muzika dere. Pivo je hladno, vruće je, zapravo onak dobra temperatura i sad će krenuti. Evo, ovaj dečko ima nešto za reći. Nemam ništa. Sad nemaš, sam nemaš ništa. Ali ste gotov? Aha. Kako je bilo, gospodine? Prestrašno. Zašto? Neće ići katastrofa. Ja came from Poland, only for this race and I'm pretty satisfied with everything. Yeah, thanks. But I will come next year, okay? Oh. Track is too hard. Što imate za reći za ovaj događaj? Sve je okej, okay. Odlično, jako. Tu je... Ne, Ajvar je tu kod nas. Glavni kuhar, dame i gospodo, glavni kuhar. Ajvar je tu kod nas. Dobro. Dobar kulač. Ti si opet ovaj... Mala od nagrada. I urokljivo. Prirodno... Sad kao nešto radi. Prirodno zagrabite, sasvim prirodno. Kuš, ovo kao da sam rođena sa šepljom u ruci. Evo, ponedjeljak.
super su stvari. Sve rješavamo, došli sad u pitku. Ovako, otprilike, znači, izgleda kombi nakon utrke, s tim da je ovo samo jedan kombi, još drugi. Isto, puno sa hrpom stvari koje treba dovesti, odnosno više mjesta uvijek.